Braćo, sestre, omladino, svi se danas veselimo, tu nas Allah ovdje sabra, da slušamo srca hrabra, da slušamo Božje riječi, od njega nam niko prijeći. Danas brige ostavimo, mračna srca osvijetlimo. Danas mladost je mi daj u islamu da ustraje. Učit ćemo iz Kur'ana, istina je naša hrana. Zadaća je danas naša, da grijemo srca vaša, da vidite svoje djelo, neka vam je vedro čelo. Selam aleikum. Aleikum selam. Kako se zoveš? Emina. Koliko imaš godina, Emina? 9 i pol. Jel ti ovo prvi put ideš u Mektep? Jel si išla prije negdje u Mektep? Jesam. Gdje? U Vracu. A kako ti se ovdje sviđa? Lijepo je. Jel slušate Hasana Efendiju? Da. E pa vidimo maš, ali ti spravo naučila u recitaciju. Jel trebalo puno vremena da naučiš? Nije, jer to sam to mi je u Vraci bilo za hatme. A to ti je bilo u Vraci, sad si ovdje samo napravila premijeru. Mm-hmm. E, hvala ti puno, tela nagrada.